ovoj knjigi imamo dokaz da je on 1901. otišao s Kruševog sela i da se je vratio i tu mu se je potpisao općinski zastupnik i seoski starešina, on je u ime svih seljana napisao tekst. Ovi ostali seljaci njegovog rodnog sela, Kruševog sela, svjedoče da je Josip Mikulac otišao godine 1901. da obiđe kuglu zemaljsku. To je mukotrpno putovanje učinio i sretno se povratio nakon 25 godina, to je 1926. Tomu od srca čestitamo i potpisujemo ova imena u ovu zlatnu knjigu. I sad su tu sva naša prezimena. Da, a to se poklapa i sa ovim kaj ste vi našli u spomenici u osnovnoj školi, koju on je i ostavio neku poruku kad je došao u 1926. Evo da, dakle u našoj školskoj spomenici sačuvan je njegov vrlo kratki zapis. Došao u školu koju sam nekad polazio, te za uspomenu bilježim svoje ime u Oroslavju. 6.11.1926. i prekrasni je njegov veliki potpis. Eto. A evo, možemo vidjeti i ovdje su stvarno jako puno naših prezimena iz Krušljevog sela. Novosel, i Bertol, i Mikulec, i Krušelj, i Petek, i Pešt. Kuleš. Da. Naravno, neka Bartol. Jako puno Mikulaca. Bertol isto. Da. Znači, Novosel. Puno se prezimena ovoga zapravo i ponavlja. Iz sela gore je potpisalo. Evo čak imamo i nekakav žig Josip Pešt, trgovina mješovitom robom, Krušljevo selo. Svojih putovanja uzeti će on svoje bogate zbirke uspomena od svih naroda svijeta, koji sada već imade 80 funti i 17 velikih knjiga u Zagreb, glavni grad stare Hrvatske, gdje će svi njegovi dokumenti biti tiskani i njegov dnevnik objelodanjen, a po čemu će njegovo ime postati glasovito među cijelim hrvatskim narodom. Dakle, smatram da je priča o Josipu Mikulcu izuzetno bitna, ali nije bitna samo za Oroslavlje, bitna je za Hrvatsko Zagorje i bitna je za Hrvatsku i za cijeli hrvatski narod. Josip Mikulac je 1901. prešao iz Oroslavlja, s Krušljevog sela, kad nije bilo mobitela, kad nije bilo ničega, obići cijeli svijet pješke. Naravno, vozilo se i vlakom i brodom putovao. Ali taj pothvat gdje je on skupljao potpise svih tih uglednika, predsjednika, to je neke jedinstveno. On je obilazio cijeli svijet, učilo cijelom svijetu, a mi danas imamo priliku to vratiti doma. Njegova ideja je bila da bude knjige donesel u Hrvatsku i da bude ih objelodanil, kako on to sam veli. Nažalost, to se nikad nije dogodilo. Mi sad imamo priliku da skupimo novce i da knjige vratimo u domovinu gdje i pripadaju, jer Josip Mikulac je obišao da vidi cijeli svijet, a sad je vrijeme da cijeli svijet dojde vidjeti Josipa Mikulca. Evo, s obzirom da radim u školi sa djecom, jako je važno da proučavamo zavičajnu prošlost, a još davne 2015-16. ja sam sa svojim učenicima krenula jedan vrlo zanimljivi projekt o Josipu Mikulcu, jer smo tako saznali o njemu kao velikom svjetskom putniku, a da u Oroslavlju se o tome baš ništa ne zna. Proučavajući one nama dostupne materijale, djeca su se zaista zainteresirala i pronašla su mnoge načine kako da mi oživimo taj naš stari lik, jel da tu osobu koja je nekad bila naš sugrađanin i koja se uputila u svijet da pronađe, istraži, doživi nešto drugo. Jedna od ideja je bila zapravo da proučavanjem naše zavičajne prošlosti izvučemo iz nekakvih povijesnih, jel da tih, kako bi rekla, starinskih dijelova život i važnost Josipa Mikulca, koji je ne samo da se uputio jednu veliku avanturu, nego je ušao u domove mnogih predsjednika, doživio je mnoga iskustva i na kraju nije odustao. A to nam je bila jedna temeljna ideja i želja da shvate da i mali čovjek može postići jako puno. Ovaj projekt koji smo većim dijelom završili stvarno je zanimljiv, daje pouku i lako se predoči javnosti. Sviđa mi se što smo izradili društvenu igru, to je nešto od čega bi većina vjerojatno odmah odustala. Isto tako, zanimljiva mi je ideja za kompjutersku igricu. U svakom slučaju zadovoljna sam s temom i svime što se iz toga moglo dogoditi.